Lijep pozdrav poštovani slušatelji i gledatelji. Pratite prvo sučeljavanje kandidata za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, što ga zajednički organiziraju Medija Servis i Večernji list uz medijsku potporu 24 sata TV. Tema današnjeg sučeljavanja je kako predsjednika treba HDZ. Dobro vam došli, dobro nam došli, dragi kandidati, poštovani gledatelji, hvala vam što ste s nama u ovom sučeljavanju, pa odmah predlažem da i pozdravimo kandidate, a oni su abecednim redom Milan Kujundžić, Darko Milinović, Domagoj Milošević te Drago Prgomet. Moramo odmah naglasiti da su u ovo sučeljavanje bili pozvani i Jadranka Kosor te Tomislav Karamarko, dakle svi kandidati, no oni su odbili doći. Voditelji sučeljavanja su Tihomir Ladišić, 24 sata TV. I Mila Čerina, Medija Servis. A pravila su sljedeća. Svi imate pitanja u okviru iste teme i jednako vrijeme za odgovor, to je 30 sekundi. Imate pravo i na 5 replika tijekom sučeljavanja od po 20 sekundi. Sami odlučujete kada ih želite iskoristiti. Na pitanja ćete odgovarati abecednim redom, pa od drugog, trećeg i tako dalje. Pa evo, krenimo odmah na samom početku sa možda pitanjem koje je logično na početku. Kako komentirate to da Jadranka Kosor i Tomislav Karamarko nisu došli, da su odbili doći, je li to zato što vas podcjenjuju ili zato što vas se boje? Ja sam neugodno iznenađen i mislim da su sami sebi stavili jedan veliki minus. Dakle, očekivali smo ih, bilo bi normalno da dođu i vjerujem da će u buduće dolaziti. Jer ako neka ne dolaziti, neka onda odmah objave da neće objaviti kandidaturu za predsjednika. Gospodine Milinoviću. Pa svatko ima pravo izabrati taktiku. Kad idete u jednu utakmicu, birate taktiku i ta taktika će na kraju pokazati jesu li postupili ispravno ili ne. Ja mislim da nisu i dobro je da, bilo bi dobro da smo svih šestero danas ovdje. Iskreno žalim što nisu i njih dvoje ovdje sa nama, zato što mislim da je bitno da ovaj unutarstranački izborni proces iskoristimo za jačanje i osnaživanje naše stranke. Mislim da je izrazito važno da cjelokupna hrvatska javnost, ne samo članovi HDZ-a, budu upoznati sa kandidatima, sa našim idejama, našim planovima i na kraju dana HDZ na ovim izborima naravno bira u parlamentarnoj demokraciji budućeg hrvatskog premijera, ne samo predsjednika stranke. Sučeljavanje je važan dio demokratskog procesa i u ovom trenutku ako nešto treba Hrvatskoj demokratskoj zajednici je otvorenost, sučeljavanje, kompeticija, ideja i doista mi je žao da nismo svi ovdje zajedno. Osim toga, svatko od nas osjeća i obvezu i odgovornost prema našim biračima, u ovom slučaju prema članovima Hrvatske demokratske zajednice i najmanje što se očekuje od nas je prezentirati vlastiti program u ovoj našoj utrci za predsjednika stranke. Idemo dalje. Na ovo pitanje imate iznimno 60 sekundi na odgovor, a pitanje je zašto ste se kandidirali i koji je vaš program za HDZ. Krećemo s vama, gospodine Kujundžiću, 60 sekundi. Zašto ugledni liječnik i ravnatelj bolnice odluči ući u utrku za šefa jedne političke stranke? U ovome trenutku posrnulo me HDZ-u, HDZ-u koji je izgubio kredibilitet, koji je izgubio izbore. Treba čovjek kojemu će se vjerovati. I zato sam odlučio. Treba onaj ko zna, koji ima iskustva, koji je radio u zemlji i u svijetu, iza koga nema nikakvih repova, ko će znati okupiti kvalitetne, dokazane, stručne, kompetentne ljude i onaj ko će znati Hrvatskoj osigurati gospodarsko i moralno blagostanje. Objasnite nam odmah jednu kontroverzu koja se za vas vezuje. Zašto ste imali potrebu otići na grob Ante Pavelića? Evo kako vam nije dosadno postaviti tako pitanje. Imao sam potrebu čista znati želja. Ništa više od toga? Eto to i ništa više. Što mislite o Anti Pavelić? Ante Pavelić je povijesna osoba koja je, nažalost, imao pozitivnu težnju stvoriti državu, a pritome, nažalost, napravio puno zla hrvatskom narodu i drugim narodima. U redu. Gospodine Milinović, imate li vi sada legitimitet tražiti mjesto čelnog čovjeka HDZ-a nakon što ste zapravo bili među čelnim ljudima HDZ-a i zapravo mnogi smatraju da je upravo cijelo vodstvo HDZ-a dovelo do ovakvog stanja kako je sada u stranci i gubite izbore? Smatram da imam legitimitet takmičiti za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, tim više što sam ja jedan od onih u vodstvu Hrvatske demokratske zajednice
koji je pobjedio i na zadnjim parlamentarnim izborima, za posjetiti da je 9. izborna jedinica pobjednik, jedini, nažalost po HDZ, jedini pobjednik na zadnjim parlamentarnim izborima. A tim više što sam ja prošao u svom političkom djelovanju sve uspone i padove Hrvatske demokratske zajednice, bio sam predsjednik temeljnog ranka općinskog, gradskog, županijskog, član predsjedništva, pa evo potpredsjednik vlade na kraju i zamjenik predsjednice stranke, i znam i poznam strukturu rada. Samo kratko, jednu stvar s kojom se niste slagali sa sadašnjim vodstvom stranke, a koja je bila bitna. Nisam čuo. Jedna stvar s kojom se niste slagali, koju ste javno iznijeli protiv sadašnjeg vodstva stranke u vrijeme izbora. Pa u vrijeme izbora mislio sam da, i rekao sam to na predsjedništvu stranke, da ne bi trebali do kraja personalizirati predizbornu kampanju, da bi trebali staviti akcent na tim. I recite mi jednu kratku kontroverzu koja se iza vas veže. Biste li se danas vezali lancima za Mirka Norca, koji je pravomoćno osuđen za ratni zločin? Ukoliko bi hrvatska policija sa oružjem na gotov dolazila po hrvatske branitelje sa crnim kapama iz tijela, odnosno iz ruku oca, otrgnuli dijete od 3 godine zbog načina postupanja hrvatske policije, i danas bi bio spreman na taj čin, ali danas su moje mogućnosti puno širi. Gospodine Miloševiću, vaših 60 sekundi, otkud vama ideja da se kandidirate obzirom na staž i što biste vi promijenili u HDZ-u? Ja sam svojevoljno, dakle, moja osobna odluka bila ući u hrvatsku politiku. Ušao sam isti dan i u hrvatsku vladu i u Hrvatsku demokratsku zajednicu, kada velika većina baš nije bila spremna tada krajem 2010. učiniti ništa od toga, niti jedno ni drugo. Došao sam pomoći tada i stranci i vladi, i nakon evo više od godinu dana smatram da i HDZ može i mora puno bolje, hrvatska država može i mora puno bolje, i mislim da sam upravo ja taj koji može osigurati taj boljitak. Što bih sve promijenio? Pa prije svega, HDZ sjedišnica je prestala slušati naše članstvo, naše lokalne dužnosnike, naše načelnike, gradonačelnike. To se mora promijeniti. Potrebno je promijeniti činjenicu da je izrazito malo mladih i žena prisutno u vrhu stranke, u saboru, na svim razinama zapravo. Dakle, treba to promijeniti. HDZ treba definitivno vratiti urbane sredine, to je jedini način kako ćemo pobijediti na sljedećim parlamentarnim izborima. HDZ mora postati moderna demokršćanska stranka i istovremeno okrenuta budućnosti u Europskoj uniji, Hrvatska može biti uspješna članica. I još samo jednu rečenicu mi dozvolite, a to je: HDZ mora biti nositelj gospodarskog razvoja, prije svega utemeljenog na slobodnom poduzetništvu i zdravom, ali socijalno odgovornom poduzetništvu. Upravo je u tom smislu i moje iduće pitanje: gurate li se vi u politiku zato što vam u biznisu baš i ne ide? Naravno da ne, dakle, to je bilo upravo kontraefekt. Dakle, logično da ne. Prije svega, što se tiče samog pastora, stalno odgovaram na to pitanje. Dakle, ponosan sam, 2000. sam godine preuzeo pastor, ponosan sam, u 10 godina smo iz pastora napravili najveću regionalnu tvrtku protupožarnoj zaštiti i vatrogastvu. Sve Kako sam danas svoje udjele. Kompanija? Je li kompanija u problemu? Pastor, gledajte, Pastor grupa danas posluje kao i većina hrvatskog gospodarstva, dijeli tu sudbinu, srećom imaju sve veći izvoz, evo i nedugo su potpisali jedan veliki izvozni ugovor koji je Pastoru osigurao zapravo puni kapacitet do 2015. godine. Ok, hvala. Gospodine Prgomet, koji su vaši motivi za kandidaturu? Nepoznati ste u javnosti. Zašto očekujete da bi vas stranstvo moglo prepoznati? Dakle, moja kandidatura leži na uvjerenju da mogu uspješnije, sposobnije, poštenije, odgovornije voditi Hrvatsku demokratsku zajednicu nego što to čini aktualna predsjednica. Djelomično se mogu složiti s vama kad govorite o nepoznatosti. Naime, možda bi bio čovjek poznatiji da se uz njeg vežu nekakve afere, crne mrlje i tako dalje, ali činjenica je da sam ja prošao dugi niz godina u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, da sam prošao unutarstranačke izbore od temeljnih ogranaka do danas nacionalnog vijeća, da sam bio i saborski zastupnik i član županijske skupštine. S druge strane, mislim da imam jednu solidnu profesionalnu i stručnu karijeru, pa tako da mi je teško prihvatiti govoriti o totalnoj nepoznatosti. Osim vlastitog uvjerenja, to moja kandidatura i leži na uvjerenju da među članovima Hrvatske demokratske zajednice ima ogroman, najveći broj doista ljudi koji žele promjene, koji žele novo vodstvo, koji žele novi način vođenja Hrvatske demokratske zajednice. Na tom tragu je očvrstiti i u konačnici vratiti na pobjedničku. Mnogi smatraju da je vaša kandidatura samo zapravo magla, da ste nečiji igrač, da stojite iza nekog i da zapravo ulazite u igru samo da biste
donijeli još jednog kandidata koji bi trebao zbuniti članstvo. Jeste li vi igrač? Jeste li igrač Andrije Hebranga, Jadranke Kosor, Ive Sanadera? Ja nisam bio član predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice koje je izgubilo troje izbore, koje je dovelo stranku na optuženičku klupu. Nisam imao niti sudjelovao niti u jednoj aferi. Kada ne mogu što naći, onda vam je najlakše podmetnuti ili baciti spin, nečiste igrače itd. Ja već samim tim da ste nabrali niz ljudi koji bi kao trebali stajati za mene, govore o potpunoj neosnovanosti takvih informacija. Ja da sam nečiji igrač tih velikih političkih magova, onda bi vjerojatno bio u predsjedništvu stranke u Saboru. Idemo dalje. Iduće pitanje, imate 30 sekundi odgovora. Gospodine Milinoviću, krećemo s vama. Tko je za vas bio najbolji predsjednik HDZ-a i zašto? Pa ne sumnio da je najbolji predsjednik Hrvatske demokratske zajednice bio i njezin utemeljitelj dr. Franjo Tuđman. Pa iz jednog jedinog razloga, što je zapravo s njim smo dosanjali onaj stoljetni stan o Hrvatskoj državi, i neupitno je da je on bio najbolji predsjednik HDZ-a. Ko je bio bolji, Kosor ili Sanader? Svatko je imao svojih kvaliteta i svojih mana. A kad biste morali poredati i napraviti rang listu? Prvi je Tuđman? Prvi je Tuđman, a na ostale ovoga trenutka nije potrebno trošiti previše vremena. I jedno i drugo po meni će biti, jedno već je, a drugo će biti vrlo brzo prošlost HDZ-a. Gospodine Miloševiću, kako biste usporedili dosadašnje predsjednike stranke i zašto? Zašto smatrate da je netko od njih bio bolji od drugih i koje su karakteristike svakog od njih? Pa prije svega dr. Tuđman, naravno bez konkurencije. Dr. Tuđman je ne samo osnivač naše stranke, nego utemeljitelj moderne Hrvatske države, otac nacije i onaj koji je u povijesti apsolutno najveći hrvatski državnik. Mnogi kažu autokrat. Ne bih se složio s time, dapače, mislim da i po informacijama od prije svega od mog oca, dakle tada iz tih vremena, tada je bilo u HDZ-u više demokracije nego proteklih 8-9 godina. Pitali ste mi za ostalo dvoje, dakle dr. Sanader je definitivno u prvom mandatu otvorio i stranku i državu, dakle prema međunarodnoj zajednici, mislim da je doprinio poboljšanju međunacionalnih odnosa, međutim evo, otišao je kako je otišao s mjesta premijera, neprihvatljivo, i s druge strane ne bih sad komentirao ovo sve što je trenutno u pravosuđu u tijeku. Gospodine Prgomet, koja je vaša rang lista? A kako biste okarakterizirali osobu koja je bila na čelu osamostaljenja Republike Hrvatske, dobila domovinski rat, transformirala Republiku Hrvatsku iz totalitarnog režima u demokratski, nego velikog državnika, i to je moj odgovor na ime Franje Tuđmana. Što se tiče vođenja stranke od strane doktora Sanadera, odnosno gospođe Kosor, nažalost, bojim se da će autoritativno ponašanje i vođenje stranke ostati zabilježeno kao najvrijednije osobine i pored dobrih stvari koje su učinili. Gospodine Kujundžić, kad biste morali odlučiti, tko je za vas bolji, Sanader ili Kosor? Ja vam inače u životu ne simplificiram. I jedno i drugo imaju, nažalost, puno mana i nešto pozitivnoga. Kad bi išli bodovati, onda bi mogli govoriti o puno mana koji je skupio više negativnih bodova i ponešto pozitivnih bodova. A glede možete se izjasniti kad biste morali ocjenjivati kome biste tako, dali više bodova? Moj mentalni sklop je malo drugačiji, ja ne trčim i ne izričem. Dakle, trebali bi bodovati sve. Nažalost, oboje imaju puno mana. Pa bi morali zbrojiti koje. A s drugog aspekta, predsjednik Tuđman... Iščekuje neko ko bi dao jasan i glasan odgovor. Kad vas sad pitam, Sanader ili Kosor, tko? Jasnoća je možda medijski vama prihvatljiva, međutim, u životnom smislu treba biti puno odmjereniji i ne izricati olako ocjene. Gospodine Miloševiću, spominjete Tuđmana, postoji li neki dio njegovog vladanja ili neki dio njegove politike koji ne odobravate? Da, mislim da je bilo, nije bilo potrebno, odnosno nije se smjelo za vrijeme rata, kada su oči cijele nacije bile uprte u obranu zemlje, u stvaranju države, činiti pretvorbu i privatizaciju. I dan danas mnogi pošteni poduzetnici u Hrvatskoj imaju teret toga što se za vrijeme rata desila pretvorba i privatizacija. Konkretno ja sam 2000. godine preuzeo tvrtku, dan danas odgovaram na pitanja šta se dešavalo 92., 93., 94. kad sam imao 22 godine i nisam nikakve veze imao sa pretvorbom i privatizacijom. Gospodine Prgomet, je li za vas Tuđman bio autokrat u donošenju odluka, je li se okružio ljudima koji su bili isključivo poslušnici? Bojim se da je jedan dio ljudi koji ga okruživao doista bio poslušnici, da su oni gradili kult ličnosti, a ne sam predsjednik Tuđman. Jesu li oni i danas u HDZ-u? Pa većina nije, ali ono što je
značajka za način odlučivanja, morate znati ili staviti odluke predsjednika Tuđmana u kontekst vremena koje su donešene, kada su donešene, jer je to vrijeme tražilo na određen način vrlo jasne, čvrste odluke, ali ih ne bih nazvao autokratske. Gospodine Kujundžić, biste li vi vladali strankom kao Tuđman? A gledajte, Franjo Tuđman je najveća povijesna osoba. Ja bi bio ponosan kad bi bio približno jednak, odnosno blizu Tuđmana. Govorimo o stilu vladanja. Stil vladanja Franjo Tuđman je imao briljantni um. Dalekovidan čovjek koji je imao karizmu i napravio ono što nitko nije mogao stoljećima napraviti. A ovo danas što ćemo mi vladati, to će biti samo dnevna jedna politika sa strategijom uklopiti se u Europu i čuvati gospodarstvo, čuvati hrvatske interese. A ono što je on napravio, to je povijesni iskorak. Evo, gospodin Milošević se javio za repliku. Nije nužna replika, dakle nikako se ne slažem sa gospodinom, sa doktorom Kujundžićem, zato što naravno sve što je o doktoru Tuđmanu rekao, slažem se, to sam i sam rekao, međutim ne slažem se da mi danas, odnosno budući predsjednik koji očekujem da ću biti ja, nema istu tu odgovornost, dakle Hrvatsku u Europskoj uniji učiniti uspješnom, gospodarski konkurentnom i osigurati boljitak svim našim građanima, to je moguće učiniti, na to također, kao i tada, treba gledati dalekovidno i treba biti sposoban to provesti, naravno sa stotinama ljudi koji su potrebni da bi se tako nešto provelo. I evo za kraj ovog bloka o Tuđmanu, gospodine Milinoviću, ima li išta što možete zamjeriti vladavini Franje Tuđmana? Svatko tko puno radi ima svojih i grešaka, tako i Franjo Tuđman, i ne smijemo mistificirati njegovu ulogu. Ne sumnio da je on najveći sin u povijesti Hrvatske, tako je i za mene i većinu, ja se nadam, odnosno uvjeren sam za većinu građana Hrvatske. Slažem se da je jedan od velikih problema bio proces privatizacije, ali treba vrlo otvoreno reći da je i jednu veliku grešku napravio u gradu Zagrebu kada je zaustavio procese demokratizacije i kada nije dozvolio da se ustoliči gradonačelnik grada Zagreba. I to treba jasno reći. Vladavina Franje Tuđmana danas ne bi prošla. Danas treba čovjek koji će biti na čelu tima i lider u jednom drugom smislu te riječi. Gospodine Prgomet, zašto je HDZ izgubio parlamentarne izbore i je li za to odgovorna Jadranka Kosor? Niz je razloga koji su doista i objektivne prirode. Dakle, činjenica je da je Hrvatska demokratska zajednica ušla u izborni ciklus opterećena nizom afera, gospodarskom recesijom koja nije bila samo u Hrvatskoj nego i izvan Hrvatske. Izgubila izbore između ostalog i lošom predizbornom kampanjom koja je bila nepotrebno individualizirana na ime predsjednice Kosor, a naravno da odgovornost snosi najvećim dijelom Jadranka Kosora, ali i cijeli vrh stranke. Gospodine Kujundžić, tko je za vas kriv što je HDZ u oporbi? Prvenstveno oligarhija s vrha HDZ-a koji su vodili stranku nedemokratski i negativnom selekcijom ljudi. To je glavni čimbenik uz brojne druge okolnosti koje... A morao sam da pitati, kad mislite vrh stranke, govorite li onda i o Darku Milinoviću? Ne može se nikoga abolirati. Ako je neko predsjednik, neko dopredsjednik, ne može biti aboliran. Gospodine Milinoviću, jeste li vi odgovorni ili je to samo Jadranka Kosor? Prije svega, da smo pobijedili na izborima, onda bi glorificirali ulogu gospođe Jadranke Kosor i zato treba preuzeti odgovornost za najteži poraz Hrvatske demokratske zajednice. Ne slažem se s onima koji govore da su otvorena borba protiv korupcije najveći razlog našeg izbornog poraza, najtežeg u povijesti stranke, već nedostatak vizije. Na onom terenu gdje sam ja djelovao, gdje se mene pitalo kao ključnu osobu, ja sam pobijedio. Dakle, ja mogu reći, nažalost, volio bi da je drugačije, da sam ja jedini izborni gubitnik, ali evo, 9. izborna jedinica jedini izborni pobjednik, a ja sam tamo odlučio. Zajedno, naravno, sa timom Kalmetom, Kulušićem i Antom Sanaderom. I gospodine Miloševiću, kolika je vaša krivnja za taj poraz? Osjećate li svoju osobnu krivicu za poraz HDZ-a na izborima? Apsolutno ne. Dapače, jedinu stvar, dakle, koju sam ja imao prilike u tom izbornom procesu činiti, mislim da sam napravio puno, a to je bio sam zadužen za financije u izbornom stožeru u trenutku kad su svi pobjegli glavom bez obzira od financija HDZ-a. Dakle, ali ako mi dozvolite još koju rečenicu, da, mislim da su birači kaznili greške koje su činjene proteklih godina, afere, vidit ćemo tek pravni slijed, odnosno pravni rezultat svega.
I da, smatram da je vodstvo, prije svega gospođa Kosor, odgovorna, jer kad si na vrhu, dakle kad si predsjednik, onda preuzimaš apsolutnu odgovornost ili najveću odgovornost ti za poraz. Uspjehe dijeliš sa suradnicima. Gospodin Milinović, greške moraš preuzeti na sebe osobno. Izvolite. Dakle, još jednom želim naglasiti da nisu afere naštetile najtežem izbornom porazu Hrvatske demokratske zajednice, nego vizija. Nismo znali, ili oni koji su odlučivali nisu znali odgovoriti na blok lijeve koalicije okupljanjem desnog bloka, ali ne samo demokršćanske, nego široke narodnjačke populacije. Dakle, mi smo narodnjačka, pučka i demokršćanska stranka. I to je taj nedostatak vizije vrlo jasan. Kukuriku koalicija sa 130 tisuća glasova je uvjerljivo pobjedila. Evo, ako dopustite još samo jedno kratko pitanje za sve redom. Koalicija sa Željkom Kerumom, gospodine Kujundžiću, ako budete predsjednik HDZ-a, hoćete li raskinuti tu koaliciju ili ćete dalje s njim surađivati? Nikada ja ishitreno ne vučem poteze, dakle Hrvatska treba koaliciju desnoga centra, a dogovarat ću se sa čelnicima stranaka i za sve će biti mjesta koji ispunjavaju standarde uvjete demokršćanske opcije i koalicije desnog centra. Gospodine Milinoviću, vi ste bili protiv te koalicije. Minutu prije potpisivanja sam saznao za koaliciju sa Željkom Kerumom, smatram da je trebalo napraviti dobru analizu. Danas je vidio da smo izgubili i Split zbog te koalicije. Ja bih poslušao članstvo na teren. Ako postanete predsjednikom, je li Kerum prošlo? Slušat ću ono što teren kaže, slušat ću što naše članstvo na terenu kaže. Ljudi u Splitu najbolje znaju je li ta koalicija trebala ili nije. Gospodine Milošević. Pa mislim, koalicija je bila pogrešna i način na koji je ta koalicija u svakom slučaju napravljena. Ključno je da se takve stvari više ne dešavaju. Jedan od ključnih ciljeva mojih je jačanje koalicijskog potencijala HDZ-a od centra pa na desno. Naravno da su upravo ključni ljudi na terenu, naši dužnosnici koji logično, lokalno znaju najbolje s kim je potrebno koalirati, ali u tome naravno treba sudjelovati i vrh stranke, cijeli vrh stranke. I gospodine Prgomet, je li Željko Kerum nešto što je prihvatljivo modernom HDZ-u? Mislim da ne. Mislim da je koalicija pogrešna, ali ovdje govorimo o koaliciji na nacionalnoj razini, a kad je riječ o koalicijama bilo koje vrste na lokalnoj razini, onda to obavezno treba ostaviti na izbor lokalnim organizacijama, jer i to sigurno predstavlja jedno od demokratskih standarda koji moraju ući u Hrvatsku demokratsku zajednicu. Idemo dalje, gospodine Kujundžiću, je li aktualno vodstvo stranku vodilo demokratski? Nažalost ne. Vođeno je autokratski. Kad su birali zastupnike, odnosno kandidate za sabor, onda su u središnjici izdiktirali imena i poslali ih na teren. Dakle, nešto neprihvatljivo, nikad se više neće ponoviti kad ja dođem. Dakle, u izbornim jedinicama biti će izabrano 15 ljudi koji u svojim sredinama imaju ugled, koji se dokazali radom i za kojih nema repova. Nikad više ovako neće biti. Gospodin Milinović, jesu li vi bili dio tog vodstva koji je noću pod svjetlom u mraku sastavljao izborne liste HDZ-a? Reću, nažalost, nisam. Dvoje ili troje ljudi je sudjelovao u konačnom sastavljanju liste, ali nemojmo, evo, ja... Ko su bili ti ljudi koji su konačno sastavljali liste? Gospodin Jadranka Kosor, Vladimir Šeks i ponekad se i treći pridružio, možda je on bio mijenjan, evo, ali gospodin Kosor i Vladimir Šeks su sastavljali liste, ali nemojmo se takmičiti i govoriti o Hrvatskoj demokratskoj zajednici kao nedemokratskoj stranci. Postao je insuficijencija, demokracija je postojala, ali Hrvatska demokratska zajednica je demokratska stranka i trebamo napraviti korak naprijed u demokratizaciji procesa unutar Hrvatske demokratske zajednice. Gospodine Miloševiću, zašto vi niste šefici nikada ništa rekli? Vi ste dobili mjesto na listi. Ja sam mnogo puta to rekao, međutim tamo negdje nakon Uskrsa 2011. sam odustao. Dakle, ja smatram da je primjereno govoriti na užim sastancima ili individualnim kad govorimo o hrvatskom premijeru. Mislim da treba kad nekom hoćeš nešto uputiti, neku kritiku ili dati nekakav savjet, treba odabrati mjesto i vrijeme. Nisam bio pozivan nakon toga, više nakon Uskrsa, da budem u takvoj prilici. Međutim, evo, mislim da je sam čin moje kandidature najbolje pokazao što mislim o načinu vođenja od strane gospođe Kosor i komunikacije sa najbližim suradnicima. Gospodine Kujundžić, replika. Ne mogu vjerovati da bivši ministar može tako izreći da je nakon Uskrsa, dakle, 9 mjeseci prije parlamentarnih izbora prestao govoriti predsjednici. Dakle, on se već tada pomirio, žalosno. Ne, ja sam govorio o tome da nisam, replika, da nisam imao prilike u individualnom razgovoru, dakle birajući mjesto i vrijeme, reći gospođi Kosor što treba napraviti drugačije i to je tako. Nisam rekao dakle da nisam na užem kabinetu ili u drugim prilikama govorio, naravno da sam govorio i tu su i kolege koje to mogu i potvrditi. Gospodine Prgomet, ima li demokracije u HDZ-u ili dokle
pitanje, bit će zanimljivije. Ima li više unutar stranačke demokracije u HDZ-u ili u SDP-u? Teško mi je komentirati demokratske odnose u drugoj stranci, ali sigurno je da osobno, a vjerujem da najveći broj članova Hrvatske demokratske zajednice nije zadovoljan razinom demokracije unutar naše stranke. Idemo sada na set pitanja na koje odgovarate samo sa da ili ne. Krećemo redom od vas, gospodine Kujundžiću. Pitanje je rad nedjeljom. Da, u pojedinim djelatnostima. Kojim? Brojne su djelatnosti, a trgovine treba analizirati i razmotriti određene segmente, pri tome uvažiti i interes kapitala i interes radnika. Gospodine Milinović. Nedjelju treba posvetiti prijateljima i obiteljima i odgovor je ne. Iskreno mi je žao svih koji moraju raditi nedjeljom, istovremeno treba uvažiti činjenicu da smo mi turistička zemlja i da tek trebamo puno toga napraviti da bismo dosegli razvoj jedne Austrije. Ne. Ne. Trg maršala Tita, gospodine Kujundžiću, da ili ne? Ostati ili apsolutno mijenjati? Apsolutno ne, on mora otići sa hrvatske scene. U koje biste ime promijenili Trg maršala Tita? Za sada u Franje Tuđmana, a kasnije bi negdje razmislio da li Franjo Tuđman zaslužuje i centralniju lokaciju. Treba... Recite. Treba ostaviti, dakle, povjesničarima, znanstvenicima da ocjene lik i djelo Josipa Broza Tita kao što ocjenjuju i Franje Tuđmana. Dakle, on je za mene negativna osoba u, ne možemo reći, da, i u Hrvatskoj i u jugoslavenskoj prošlosti i ne bi ostavio ime. Ukinuli biste ime trga? Ne, za mene osobno je Tito diktator koji je ubijao svoje političke protivnike, međutim treba uvažiti činjenicu da postoji značajan dio hrvatskih građana koji još uvijek smatraju ga povijesnom ličnošću. Ne, kazališni trg je sasvim prikladno ime za taj trg. Dobro, pitanje gej brakova i posvajanja djece, gospodine Kujundžiću, da ili ne? Ja sam katolik, a kod katolika toga nema. Gospodine Milinoviću? Morate definirati da ili ne, da li imamo pravo na objašnjenje ili da ili jednu ne. Jednu rečenicu ima. Svako ima svoj osobni izbor, a moj osobni izbor je ne. Ne, brak je zajednica muškarca i žene i ne posvajanju djece u gej brakovima. Ne, osobno smatram, dakle, brak je doista zajednica muškarca i žene. Gospodine Kujundžiću, jedno pitanje za vas. Možete li zamisliti vašu kći ili sina u braku s osobom druge nacionalnosti ili vjeroispovijesti? Naravno. Gospodine Milinoviću? Imam dvije kćeri i sina. I njihov izbor je i moj izbor. Sve biste podržali? Apsolutno. Gospodine Milošević? Bio bi jednako sretan kao i ona ili on kada izaberu svog životnog suputnika. Gospodine Miloševiću? Da. Gospodine Prgomet? Izbor mog djeteta, da. I evo još jedno pitanje na kraju. Gospodine Kujundžić, Franjo Tuđman rekao je kako je sretan što mu žena nije ni židovka, niti srpkinja. Što mislite o toj izjavi? Izvađeno iz konteksta. Dakle, Franjo Tuđman je dokazano čovjek koji u sebi nije imao niti nacionalizam, niti fašizam, niti bilo što od patoloških devijacija. Izvađeno iz konteksta. Gospodine Milinović. Franjo Tuđman je pozvao na pomirbu hrvatski narod i uspio je u tome. Ukoliko bi bila istinita ta izjava, ona je za osudu, ali smatram isto tako da je izvađena iz konteksta. Ne mogu potvrditi autentičnost te izjave. Gospodine Milošević, koji bi to mogao biti kontekst? Ja isto smatram da je izvađena, siguran sam, iz konteksta, međutim, ukoliko je stvarno dr. Tuđman takvu izjavu dao, ona je svako pogrešna, ali i dr. Tuđman, budimo svjesni, ipak bio samo čovjek i imao je pravo na pogrešku. To pitanje bi bilo za onog koji je rekao, dakle, ne za nas komentirati tuđe izjave, ali se slažem da ona sigurno ne može biti reprezent onoga o čemu ja razmišljam i na koji način živim. Dakle, svatko ima pravo na vlastiti izbor i na izbor svog bračnog druga.
Idemo dalje na pitanja. To pitanja su o vašim budućim suradnicima. Imate ponovno po 30 sekundi. Gospodine Prgomet, na vama smo stali, s vama krećemo dalje. Hoće li Kosor i Šeks zadržati potpredsjednička mjesta u Saboru ako vi budete izabrani za predsjednika? O tome će odlučiti predsjedništvo stranke. Međutim, ja nisam osoba koja je pozvana dijeliti stranku, izbacivati ljude, raditi revanšizam, da pače, željan sam pozvati i ujediniti svakoga onog kome je Hrvatska demokratska zajednica na srcu da zajedno radimo, doista pozvati i okupiti se sposobnima i boljima od sebe. Nemojmo zaboraviti, dakle ne budimo demagozi, mi ćemo nakon izbora ipak govoriti o nekome koji je bivši predsjednik HDZ-a i zaslužuje s te strane svaku pozornost. Tko vas podržava od uvaženih HDZ-ovaca? Tko je na vašoj strani? Ne znam što vam znači to uvaženi. Poznatih u javnosti, utjecajni HDZ-ovac. Ba, tko je vama utjecajni poznat? To mi, lakše će mi biti govoriti. Dakle, ja sam... Saborski zastupnici, ljudi koji su dugo u HDZ-u, koji su medijski prisutni. Ja se oslanjam na potporu mnogih kvalitetnih ljudi iz Hrvatske demokratske zajednice, ljudi koji za sebe imaju uspjeh, od bivših saborskih zastupnika, sadašnjih saborskih zastupnika. Recite jednog, recite nam jednog, ministra ili bivšeg saborskog zastupnika. A neću vam govoriti imena, ali mogu vam reći tko sve vidim od vrlo kvalitetnih ljudi u budućem vodstvu Hrvatske demokratske zajednice, bez obzira da li ću ja voditi stranku ili ne, jer smatram da ti ljudi zaslužuju, a nisu bili dovoljno prepoznati. Recite koji. Od župana Bože Galića, Vinkovačkog župana, gospodina Pere Ćosića, budućeg predsjednika gradskog odbora u Slavonskom Brodu, do generala Damira Krstičevića, Stjepana Adanića, Dražena Barišića, Josipe Rimac, Olega Butkovića, Damira Jelića i tako dalje. Stekli smo neku sliku. Dakle, radi se o ljudima koji su prepoznatljivi članovi Hrvatske demokratske zajednice, uspješni političari, uspješni dužnosnici na lokalnim razinama ili su obnašali druge dužnosti, hrvatski branitelji, junaci Domovinskog rata, sigurno da Hrvatska demokratska zajednica mora računati na njih i mora ih imati u vodstvu. Hvala. Gospodine Kujundžić, vjerojatno znate, predsjednik stranke bira svoj tim kad osvoji unutarstranačke izbore. Sad dobro pogledajte ove vaše protukandidate, koga biste od njih izabrali u svoj pobjednički tim? U mome timu bit će mjesta za sve, međutim, imajte u vidu da sam ja demokrata, dakle moraju prvo pobijediti, proći demokratsku proceduru i biti izabrani. Samo oni koji će biti izabrani bit će u mome timu, a pri tome ću naravno stupnjevati kvalitetu. Svi ovi ljudi imaju mjesta u mome budućem timu. A Kosor i Šeks? A da li imaju u tom timu mjesta i sadašnja predsjednica Jadranka Kosor i Vladimir Šeks? I gospođa Kosor i gospodin Šeks imaju svoje zasluge. Trebaju nama i takvi ljudi. Nas Hrvata nema puno, a poglavito nema ljudi koji su educirani u politici. I za njih će biti mjesta. Samo ne na vodećim mjestima. A to ćemo vidjeti kad se skala bude slagala. Gospodine Milinović, u vama su u stožeru sve redom Sanaderovci. Recite mi jednog. Bianca Matković. U mom timu. Kolinda Grabar-Kitarović. U mom timu. U vašem, dakle, timu. Ajde da aludirate na sastanak koji sam sazvao 30 bivših saborskih zastupnika, pa jako bi govorili najveći Sanaderovac među nama je Jadranka Kosor. I nema ovdje među nama ko nije Sanaderovac na nekakav način. Ja sam pozvao iz ljudskih razloga ljude koji su 20 do 22 godine, pa reću to ovako malo patetično, i krvarili za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Nitko se nije našao shodno zahvaliti se tim ljudima i reći na vas više ne računamo, ali hvala vam za sve ono što ste dali za Hrvatsku demokratsku zajednicu. To ćete s Kosor i Šeksom, zadržavaju svoje pozicije. O njima će odlučiti stranički sabor, a ne ja kao predsjednik, i o novom vodstvu Hrvatske demokratske zajednice će odlučiti. Mislite li vi, ako vi pobijedite, da bi oni trebali ostati potpredsjednici Sabora? Ja mogu samo jedno reći, da ja neću biti potpredsjednik Sabora. Gospodine Miloševiću, biste li na koji način surađivali sa Jadrankom Kosor? Pa dakle, prije sve o budućoj poziciji gospođe Kosor će odlučivati zaista i stranački Sabor i predsjedništvo stranke. S obzirom se zalažem za demokratizaciju, otvaranje, iskrenu suradnju, dakle ja sam spreman surađivati s ljudima o kojih se dogovorimo na pojedinim pozicijama, niti ja ne bih bio potpredsjednik Sabora, dakle pustimo da vrijeme prođe, da dođu stranački izbori, da prođu
i da onda sjednemo za stol i odlučimo tko će obavljati koju funkciju. Ali evo, zamislimo hipotetički da ste izabrani za predsjednika stranke, srećete se prvi puta sa Jadrankom Kosor, očekujete li da vas ona oslovi sa gospodine predsjedniče ili sa Domagoj? Ne, ja vam inače imam vrlo neposrednu komunikaciju sa svim suradnicima i očekujem da me zovu Domagoj. I predsjednica stranke? Da. Kako ste vi nju oslovljavali? Predsjednice. Za sve kandidate jedno pitanje. Mislim da bih, ako smijem samo reći, vjerojatno, ja ako bi ona rekla meni ime, izvratio imenom. Njezinim imenom. Za sve kandidate odgovor u jednoj rečenici. Koga biste da možete za suradnike sebi uzeli iz Kukuriku koalicije, gospodine Kujundžiću? Ima tamo kompetentnih ljudi, ali nažalost većina su krajnje inkompetentni i malo bih mogao uzeti. Jedno ime nam recite. Nomina sunt odioza. Gospodine Milinoviću. Za suradnika u kom smislu? Za suradnika u stranci. Možda Antu Kotromanović. Antu Kotromanović. Gospodine Možda. Milović. Jedno je dovoljno. Da. Ako imate više. Gospodina Vrdoljaka, ministar graditeljstva, ili možda gospođu Zgrebec. Gospodine Prgomet. Pa svoj suradnički tim ću graditi isključivo od članova Hrvatske demokratske zajednice, odnosno naših simpatizera. Ali ako se neko od njih preobrati, recimo, ko bi vam u Kukuriku koaliciji, ko vam se čini dobar kadar? Kolega Ostojić. Idemo dalje, imamo sada pitanje koje su za ovo sučeljavanje uputili članovi kluba utemeljitelja HDZ-a dr. Franjo Tuđman. Njih zanima što mislite o različitosti mišljenja u stranci i biste li dopustili takozvano frakcijsko djelovanje, gospodine Kujundžiću. Ako nema slobode promišljanja i djelovanja, zvalo se to frakcija ili ne frakcija, nema demokracije, nema stranke. Naravno da ću dopustiti slobodu. Treba se spustiti na teren djelovanja, gdje ko djeluje, pa će vratiti 2002. godinu. To je odgovor na vaše pitanje. Ispričavam se što spominjem ime sadašnjeg gradonačelnika, jednog od najuspješnijih gradonačelnika, gradonačelnik grada Novalje, Ivan Dabo, koji je bio na strani Pašalića, a poznato je da Ličko-senjska županija u tim izborima poduprla Ivu Sanadera. Nakon izbornog poraza Pašalića upitao sam Dabu da li prelazi u Hrvatski blok. On je rekao: moja jedina stranka je Hrvatska demokratska zajednica, i sljedeći dan je postao moj najbliži suradnik, odnosno potpredsjednik stranke u županiji. Gospodine Miloševiću. Osobno stalno govorim da je ključ zapravo demokratizacije i upravo da svatko ima pravo izreći svoje stajalište i argumentiranu kritiku, međutim ne frakcijskom djelovanju. Mislim da još uvijek nismo dovoljno odmakli u tom upravo unutarstranačkoj demokraciji, u tom procesu kojem se zapravo učimo i na ovim unutarstranačkim izborima. Gospodine Prgomet. Pitanje je o legalizaciji frakcija. Smatram da svakom članu stranke, a nismo baš imali dobro iskustvo, treba omogućiti doista slobodu, odnosno pravo iznošenja vlastitih razmišljanja o stranci. Svaki član stranke mora biti siguran da zbog toga neće imati bilo kakve neugodnosti, najblaže rečeno, ali ne bježi mi od toga, ako je to način da legaliziramo pravo na vlastiti stav, onda ćemo i legalizirati frakciju. Zašto ne? Evo, krećemo sa gospodinom Milinovićem u ovom krugu pitanja. Gospodine Milinoviću, u kojem biste slučaju dali neopozivu ostavku na mjesto predsjednika stranke? Kao na svakim izborima, tako i na prošlim. Ja sam na jednom predstavljanju jednog zakona u Hrvatskom saboru rekao: ukoliko SDP i Kukuriku koalicija pobjedi u 9. izbornoj jedinici, ja ću dati ostavku. To je bilo upućeno Ingrid Antičević, bačena onako rukavica, hoćete li vi? Ja sam bio spreman na to i na svake izbore izlazim pod sloganom: ako, ajde, gradonačelnik grada Gospića i Ličko-senjske županije ne ide, ne bude iz redova Hrvatske demokratske zajednice, ja ću podnesti ostavku, jer svi su mi subjektivni u razmišljanju o sebi, ali birači o tome najbolje sude. Znači, prvi test, idući lokalni izbori, ako ne bude HDZ-ov član? Dakle, kao što sam nekoliko puta rekao, ukoliko već na idućim lokalnim izborima, a vremena je malo, posla je puno, ne bude jasan uzlazni trend Hrvatske demokratske zajednice, daću svoj mandat na raspolaganje, apsolutno. Gospodine Milošević, u kojem biste vi slučaju dali neopozivu ostavku na mjesto predsjednika stranke? U dva slučaja. Jedan je teška bolest, a drugo je teški izborni poraz. Što je sa primjerice optužbama ili pokretanjem postupka pred nadležnim sudovima? Dakle, očito je da nisam sudjelovao ni u čemu tome i mislim da upravo jedna od mojih ključnih prednosti jest što sam sve godinu i nekoliko mjeseci
bio i u vrhu stranke i potpredsjednik vlade. I u tom smislu zaista sam potpuno rasterećen od prošlih prije svega. Kraće, mislite da je spojivo da predsjednik stranke bude istodobno pod istragom? Nije. Gospodine Prgomet, isto pitanje, kada biste vi podnijeli ostavku i da li smatrate da je spojivo sa predsjednikom stranke biti pod istragom zbog nekog od kaznenih djela? Mislim da elementarna demokracija nalaže da podnesete ostavku kada doživite poraz, konkretno na parlamentarnim izborima, i apsolutno nije spojivo da predsjednik stranke bude osoba protiv koje se vodi takav ozbiljan kazneni postupak. Sljedeće pitanje koje je... Izvolite. Pašio da sam dobio minus, da ste mi dali crveni karton. Zbog kašnjenja. Naravno da bi dao ostavku nakon poraza na parlamentarnim izborima, a poglavito kad bi gubio zaredom. I zato se čudim da se sadašnji ljudi, odnosno ljudi koji su bili u vrhu stranke, sada kandidiraju opet za vrh stranke. A glede postupaka, treba nažalost reći, u Hrvatskoj su često politički postupci i presude i oslobođenja donosili su se neposredno pred dan izbora. O tome ćemo isto morati razgovarati i raspraviti taj model. Dakle, sudstvo mora biti neutralno i ne smije biti povezano s politikom. Samo kratko, na što mislite, na koji slučaj? Odlično, vi znate šta se događalo, ko je oslobođen par dana prije parlamentarnih izbora. Ko je oslobođen? Gospodin Linić je oslobođen, odnosno tržnice su oslobođene, a isto tako znate koji su postupci pokrenuti, a vi ste pametan čovjek, tako sam vas procijenio, tako da vi znate dobro još što je bilo. Ovo je tipični način. Replika. Kako bi, evo, moramo malo ići, dakle, evo, možda prvi ovako jedan zanimljiv sukob kako bi gospodin Kujundžić vodio stranku. Dakle, čudi ga zašto neko iz aktualne vodstva stranke se kandidira na čelno mjesto, dakle, to je insuficijencija demokracije, a ja sam sve i jednu političku utakmicu u svom životu dobio. Koju ste dobili vi političku utakmicu? Gospodine Kujundžić, što odgovor? Mene pita Dado. Mm-hmm. Dado, izgubio si izbore, bio si potpredsjednik, dakle, ne možeš to reći, a dobio sam ja puno utakmica. Političke utakmice, ove dnevne koje si ti igrao, to su male utakmice. Kad ja počnem Dado igrati utakmica, počeo sam, sad ćeš vidjeti kako ćemo proći, ja i ti. Na ovim ćemo sada vidjeti. Dakle, ja sam bio obični član stranke i radio za stranku. Pitaj me. Reci mi jednu političku pobjedu koju si donio HDZ-u. E, moj Dado, više sam glasova ja donio HDZ-u nego ti. Pitać, sad će ti to pokazati glasači, odnosno članovi HDZ-a. Nema potrebe nervoze, ja sam pitao, mislim, ovdje smo da pitaj su učeli prijatelju, opet nema razloga nikakve pitaj nervoze. Opet. Ja sam samo pitao jednu političku pobjedu koju ste donesli Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ja sam do sada donio sve i zadnju u 9. izbornoj jedinici. I ove parlamentarne izbore ti si isto donio pobjedu, je li tako? Ne, rekao sam sve što sam ja... Dado, igrao si male utakmice, dobivao, velike gubio. Gospodine Miloševiću, vi ste se javili za repliku. Da, mislim da je odlično to što HDZ ima više kandidata, mislim da je sjajno to što su i obični članovi pod navodnicima, kao i stranački dužnosnici među članovima, ja se volim naticati, mislim da je najvažnije da u HDZ-u i zbog države cijele naše pobjedi najbolji. Evo, odmah nastavljamo s vama i s idućim pitanjem. Koji je vaš najveći nedostatak kao budućeg predsjednika HDZ-a? Najveći nedostatak, pa mislim iskreno da je taj najveći nedostatak ujedno jedna od mojih prednosti, a to je dakle činjenica da sam svega godinu i 3 mjeseca član stranke, naravno nije mi donijela dovoljno vremena da upoznam tisuće naših lokalnih stranačkih dužnosnika, međutim isto tako s druge strane, kao što sam već rekao, nemam nekakvih niti emocionalnih niti bilo kojih drugih relacija prema prošlim nedavnim događajima. I mogu se posvetiti isključivo budućnosti HDZ-a i Hrvatske. Koji su najveći nedostaci vaših protukandidata? Pa ja ne volim govoriti na taj način o njihovim nedostacima, o tome će suditi članovi stranke, o tome će suditi izaslanici. Ja volim pozitivno naticanje, stalno ponavljam, uvijek se kandidiram, sve što sam radio u životu sam radio za, uvijek i ova je kandidatura bila za, ni protiv koga, ni protiv čega, nego za stranku i za sutra bolje i gospodarsko i bolje sutra naše zemlje. Gospodine Prgomet, za vas isto pitanje. Koji je vaš najveći nedostatak kao budućeg predsjednika stranke? Mislim da sam osoba koja je dosadašnjim životom i profesionalnim radom to i svjedočila, sposoban okupiti bolje od sebe, vrlo sam uporan, spreman sam surađivati i razgovarati sa kolegama, ne nedostaje mi ambicija,
I to su moje prednosti. To nekome se može činiti kao nedostatak. A mojim nedostacima neko govore oni koji budu procjenjivali... Zanimljiva filozofija. Neko budu procjenjivali oni koji budu birali budućeg predsjednika HDZ-a. Koji su najveći nedostaci vaših protukandidata? Pa to što su ušli u izbornu utrku sa mnom. Gospodine Kujundžiću, za vas isto pitanje. Imate li vi neki nedostatak? Kao i svaki čovjek, pun sam manjkavosti i pun sam grijeha, ali u političkom smislu mislim da nema čistko manjkavosti. Suze. U političkom smislu čistko suze. A vaše kolege protukandidati? To su dečki koji imaju brojne vrline i to treba cijeniti. A pokoju manu imamo svi. Dobro, gospodine Milinoviću. Možda moj najveći nedostatak, pa možda i koji je obilježio posljednje 4 godine moj temperament, pun sam adrenalina kad krenem u nekakve političke utakmice, pa iz tog temperamenta izađe i koja neprimjerena izjava. Ali ja sam svjestan tih nedostataka, a mislim da je moja prednost što sam svjestan tih nedostataka, a druga prednost je što volim i znam učiti. Dobro, a vaši protukandidati? Kao i kolega Kujundžić, mislim da su svako sa svojim karakteristikama, kvalitetama i manama, a o manama i karakteristikama će više reći na naravno izborni sabor. Evo, prelazimo na dio pitanja koji će sigurno biti zanimljiv. Imate 30 sekundi za odgovor. Gospodine Prgomet, ako pobjedite, na čelu ste stranke koja je na optuženičkoj klupi. Kad vas to pitaju članovi ili javnost, koji je vaš odgovor? Dakle, može se dogoditi da stranka bude na optuženičkoj klupi, ali nije kriva stranka, krivci moraju biti pojedinci. Oni se moraju naći, moraju se točno imenovati ljudi koji jesu krivi za to što je Hrvatska demokratska zajednica na optuženičkoj klupi. Ne možete optuživati, dakle, nitko nema optuživati 220.000 članova stranke. Biste li kao predsjednik stranke došli na sud i branili čast stranke ili biste poslali, kao što je sadašnje vodstvo, odvjetnika? Budem predsjednik, ja ću braniti čast svoje stranke. I pred sudom. I pred sudom, jer to je moja politička odgovornost. Gospodine Kujundžić. Stranka ne može biti suđena, niti je kriva. Upravo mi sada domaći međunarodni eksperti završavaju ekspertizu po kojoj stranka ne može biti kriva. Ovo je sada politički proces protiv HDZ-a. Ko vodi taj politički proces? Proces vode organi sudstva u Hrvatskoj. Zašto? Dakle, Dopustite, molim vas. Dakle, mogu biti procesuirani pojedinci iz HDZ-a, ali očekujem od gospode koja vode sudstvo da će procesuirati i druge. Ne treba procesuirati SDP, HNS, IDS, ali njihove pojedince očekujem da će vrlo skoro procesuirati. U protivnom, sami će morati odgovarati zato što su propustili to procesuirati. Samo da još kratko razjasnimo. Dakle, istraga koju se vodi, vi smatrate protuzakonitom jer se protiv stranke ne može voditi istraga. Ja znam. Educirani pravno. Dakle, ništa ja ne prejudiciram, ali ova istraga po svim elementima nema osnova za vođenje protiv HDZ-a. Protiv pojedinaca ima, neka idu dalje. Ali dovodite u pitanje hrvatske sudove. Je li to ne dobro dovodim za ja, predsjednika? Sudovi sami dovode sebe, sudovi će mora preispitati. Dakle, ja kao legalista, ako sudovi presude HDZ-u, ja kao legalista ću priznati presudu, ali će slijediti novi procesi jer nema elemenata za to. I zato šaljem poruku, neka se sudovi ne bave politikom, mi ne politiziraju, a neka progone ne samo jednu grupaciju, nego sve kriminalce u državi Hrvatske. Gospodine Kujundžiću, mislite li da predsjednici stranke trebaju slati poruke sudovima i ovakve direktne? Ovo nije poruka sudovima, ovo je poruka hrvatskom narodu. Gospodine Kujundžić, još samo kratko, mislite li da stvarno nitko u HDZ-u nije znao što se događa kada je riječ o Fimi Vedi i da ste vi bili potpredsjednik stranke? Bili znali? Ne znam što je gore. Ako su znali, a nisu procesuirali, ili ako nisu znali, a bili su na mjestima na kojima su bili. Gospodine Milinoviću, kako vi niste ništa znali? Pa evo, najprije ja vjerujem hrvatsko pravosuđe i ukoliko ova optužba bude neosnovana, ja sam uvjeren da će tako postupiti i hrvatsko pravosuđe. Ako me pitate, ja se ne slažem sa kolegom Prgometom, da bi ja branio stranku. Ja bi je branio kao predsjednik u političkom smislu, ali bi okupio ekspertni tim pravnika da brani na toj razini Hrvatsku demokratsku zajednicu. Isto pitanje, gospodine Milinoviću, smatrate li da je predsjednica stranke odgovorna za aferu Fimi Media? Ja sam rekao, ja sam čvrsto uvjeren u pravednost hrvatskog pravosuđa i o tome će ključnu ulogu imati ono i to mišljenje po meni je... Ne pitam za kaznenu, pitam za političku odgovornost.
Za političku odgovornost isto tako tada u tim vremenima gospođa Kostor nije vodila stranku. Ja znam za sebe da nisam znao za crne fondove, a u ime gospođe Kostor to bi morali pitati nju. A vjerujete li vi da nije znala? Evo, to morate pitati nju. Gospodin Prgomet, replika. Kratka replika kolegi Milinoviću. Kao predsjednik stranke odgovorni ste za sve ono što se događa u stranci, i za dobro i za zlo. I morate biti spreman preuzeti odgovornost. To i ako je stranka na optuženičkoj klupi, vaša obveza i politička odgovornost je braniti tu stranku. Dakle, nisam je mislio braniti u pravnom smislu. Da, tako je ispravljeno. Ali se ne možete sakriti priopćenjima, medijskim ekspertizama i na druge načine braniti vlastitu stranku za koju su nam ljudi dali povjerenje. Da, da. Dakle, u političkom smislu apsolutno da, ali velim u pravnoj smislu moraju to stručnjaci. Gospodine Miloševiću, dovodite li vi u pitanje optužnicu protiv HDZ-a u pravnom smislu? Što mislite o ovoj poruci gospodina Kujundžića hrvatskoj javnosti? Jedan od ključnih mojih ciljeva kao predsjednika HDZ-a je vratiti čast i ponos svima 220 i više tisuća članova HDZ-a i tu treba jasno napraviti razliku. Ta razlika, nažalost, kao politička poruka od strane dosadašnje predsjednice nije poslana proteklih godinu dvije dana. Pravne osobe u civiliziranom svijetu mogu biti predmet optužbe. Naravno da za to treba okupiti ozbiljan pravnički tim, dokazati ono što je bilo i nikako se naravno ne može pobjeći od političke odgovornosti, ali pustimo cijelom procesu, zaista vjerujem u neovisnost pravosuđa. Imate li sumnje da je to politički proces? Prepustimo to vremenu, dakle pravosuđe je neovisno, ja ne volim kada su u ovakvim situacijama, prije svega kada su govorimo o političkim strankama, ali inače kada su procesi u tijeku komentirati. Evo sada i odgovori na pitanja, dakle, bez odbrojavanja, ali sa vrlo kratkim da ili ne i jednom rečenicom obrazloženja. Gospodine Kujundžić, krećemo sa vama. Ako bivši premijer Sanader bude oslobođen optužbi, hoćete li ga vratiti u stranku? Nikoga ja osobno neću vraćati. Dakle, ja sam demokrata. Svi koji žele ući u stranku, moći će ući, ali moraju proći stranačka tijela, odnosno proceduru. A isto tako sigurno ja neću brisati nikoga kao što su činili do sada. Ako je neko griješio, ići će nas u časti. Tko je brisao koga? O Bože, vi me stvarno danas iznenađujete. Malo scenske efekte radite, pa vas razumijem. Pa znate šta je gospođa Kosor radila zadnjih dana, a i prije godinu, dvije, tri bili su ljudi brisani iz stranke. Ako vas bude zanimalo, da ću vam popis svih izbrisanih, mogu vam mailati ako mi date mail adresu. Sigurno će nas zanimati. Gospodine Milinoviću, biste li vratili Sanadera u stranku? Pretpostavka je presumpcija nevinosti. O tome ko će se i hoće li se vratiti u stranku odlučuje on sam, naravno sukladno statutu, a i moramo u dogledno vrijeme i raditi na novom modernijem statutu Hrvatske demokratske zajednice. Vi ne biste stopirali njegov povratak? Ukoliko bude oslobođen krivnje, dakle, ukoliko bude dokazano da je nevin, ima pravo na to. Gospodine Miloševiću. Gospodin Sanader je na neprihvatljiv i nečastan način otišao iz hrvatske politike, usred krize zapravo ostavio i stranku i državu. Znači, izgovorite. Kako? Izgovorite, ne biste ga vratili u stranku. Pa uvažavam statuti i Visoki sud časti, dakle, kao što stalno govorim, a to je više neće predsjednik samostalno odlučivati o procesima, o ljudima, o brisanjima, o učlanjivanjima. To će činiti stranačka tijela. Ali naravno da predsjednik stranke će imati osobni stav uvijek. A ovo je vaš? Da. Gospodine Prgomet? Ne. Jer? Da, iz političke odgovornosti. Ne možete vi kao predsjednik stranke, premijer vlade, jedno jutro doći reći ja više ne želim biti premijer Republike Hrvatske i predsjednik stranke. Moram. Gospodine Milinović. Za mene, sad, naravno, nije danas popularno govoriti o Ivi Sanaderu, ali ovo je vrlo opasno razmišljanje novog predsjednika stranke. Dakle, ako sam ja danas rekao idem iz ovih, iz onih razloga i hrvatsko pravosuđe me oslobodilo bilo kakve krivnje, i da zbog toga što sam ja u jednom trenutku donio nekakvu političku odluku,
bila ona ovakva ili onakva, da zbog toga se ne može biti član stranke, mislim da je to neprihvatljivo. Dakle, što to znači? Ako Jadranka, da je Jadranka Kosor rekla, evo ja više ne mogu voditi stranku i prepuštam to nekom drugom, da zbog toga više ne može biti član stranke. Mislim da je to neprihvatljivo razmišljanje. Gospodine Milošević. Rečenica, samo jedna. Dakle, trenutno se sudi premijeru na Islandu zato što nije poduzeo, a bio je dužan poduzeti konkretne mjere kako Island ne bi bankrotirao financijski. Dakle, sad možda će nama uzeti desetljeća da dođemo na razinu Skandinavije ili takvih zemalja, ali mislim da apsolutno onaj tko želi voditi jedan narod, jednu državu ima ultimativnu političku i svaku drugu moralnu odgovornost. Gospodine Prgome, želite vi još reagirati replikom? Ne, dobro, idemo dalje. Jeste li spremni među sobom izabrati jednog kandidata kako biste pobijedili Jadranku Kosor, gospodine Kujundžić? Ja vam ne idem po tome modelu nikada u životu. Ne volite koalicije? Ja koalicije volim, ali druge vrste, ali u ovome slučaju uistinu mislim da nemamo razloga. Da smo mi svi zreli ljudi, da nismo ničim podgovoreni, da nismo ničim interesno vezani u nikakve grupacije i da je normalno da idemo lijepo sada i neka pobjedi bolji. Milinoviću, politika je stvar interesa, stvar dogovora, pregovora. Ja se kandidiram za, ja sam uvjeren da i moji kolege se kandidiraju za, a ne protiv. Vidimo i zadnji istupi gospođe Kosor idu za tim da se od sebe želi napraviti žrtvu. A ja mislim da bi, i da prevladava mišljenje, da bi to brisanje i članstva i nedemokratski procesi bili jedino isključivo samo u odabiru gospođe Jadranke Kosor za novu predsjednicu stranke. Uvjeren sam da kolege evo, koji smo danas ovdje da razmišljaju upravo na ovakav način kao što je rekao i Milan Kujundžić i smatram, evo, to je na neki način stav. Odgovor. Gospodine Miloševiću, mislite li vi da Jadranka Kosor danas glumi žrtvu? Da. Ako mogu odgovoriti na prethodno pitanje. Dakle, da, mislim da smo svi šest zreli odgovorni ljudi, ravnopravni kandidati, nema tu koalicija, a drago mi je da je kolega Milinović preuzeo ovo za, a ne protiv od mene. Gospodine Prgomet. Ja sam u uvodnom dijelu rekao razloge zbog kojih sam se kandidirao na mjesto predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Ništa se nije promijenilo tome, niti će se bilo što promijeniti. Dakle, ja nisam tu radi koalicija, nekakvih predizbornih da bi se netko rušio i tako dalje, duboko uvjeren da stranku mogu voditi uspješno. Ostajem kandidat i kandidat ću biti 20. svibnja na općem saboru. Evo, Jadranka Kosor kaže da ako bilo koji od vas pobjedi, da ćete uzeti metlu i sve počistiti. To je potpuno pogrešno viđenje i naše kandidature, bojim se i nerazumijevanje temelji demokratskih procesa koji polako ulaze u Hrvatsku demokratsku zajednicu. Ponavljam, moje povezati ljude, pozvati ih na zajedništvo, pozvati svoje kolege koji su također protukandidati i zajedno graditi Hrvatsku demokratsku zajednicu. Možete svi još po jednu rečenicu, možda samo vezano s to? Evo i možda samo jedno pitanje za svakog od vas sa jednom rečenicom odgovora, odnosno jednim imenom. Gospodine Kujundžić, od svih kandidata HDZ-a, tko vam je najopasniji protivnik? Najopasniji, po mome skromnome sudu, najbolji je profesor Prgomet. Gospodine Milinović, tko je vama najopasniji protivnik? Pa ne gradoviram ih tako. Mislim da smo svi mi jedna bitna karika u demokratizaciji Hrvatske demokratske zajednice. I na kraju krajeva, mislim da evo i vi, pa i vi prisutni ulazimo u povijest. Ovo je prvi ovakav demokratski način odabira novog vodstva Hrvatske demokratske zajednice i mi smo već na neki način postali pobjednici. Znači, izbjegavate odgovoriti tko vam je najopasniji kandidat? Ne, pa evo, rekao sam što mislim. Nemate ime, ne želite se izjasniti? Ne smatram, ne gledam na kandidate kao na opasnost, nek kao karika u demokratizaciji Hrvatske demokratske zajednice. I niste pripremili metlu negdje sa strane da ih nakon izbora sve? Apsolutno ne, pa to i govori i međusobna komunikacija između nas tijekom tjedana, mjeseci i moja metla stoji čvrsto u kutu. I neće biti maknuta iz tog. Nemate metlu, imate utege, gospodine Milinović. Da, zanimljivo. Zanimljivo, sjećate, moja percepcija kada sam se pohvalio da idem u teretanu, pa sam bio tamo nekakav, ne znam, retrogradni tip iz Ličko-senjske županije, pa čitam juče o Jovanoviću, sve fino, krasno. Evo, to su mediji, ali dobro. Borimo se s tim, to je vrsta posla. Gospodine Milošević, isto pitanje, tko vam je najopasniji kandidat za mjesto predsjednika HDZ-a? Pa smatram da svi imamo svojih prednosti i vrlina i mana.
Naravno, mislim za sebe da sam najbolji kandidat kao novo lice HDZ-a i kao netko tko može donijeti zaista veliku promjenu, oživiti stranku i pozvati sve članove stranke, dakle ne samo dužnosnike, ne samo kroz vodstvo, zaista u nove pobjede i na lokalnim i na parlamentarnim izborima i onda ono što je zapravo dugoročno najvažnije, unaprijediti cijelu našu zemlju. Isto se ne želite izjasniti kog smatrate najopasnijim političkim protivnikom unutar HDZ-a? Ne. Gospodine Prgomet, isto pitanje. Sad morate vratiti. Ne, ne moram, saznao sam da sam nekom opasan. Još ste u šoku. Da, još sam u šoku, da. Dakle, uvažavam sve kolege i teško mi je doista govoriti o tome tko je najopasniji ili ne, ali činjenica je, a mogu biti slovan prenijeti iskustva u razgovoru s ljudima na terenu, da očigledno ljudi žele novo lice, nova imena u vodstvu Hrvatske demokratske zajednice. Pitanje za 30 sekundi. Gospodine Kujundžiću, vi ste li podržali kao član ili dužnosnik HDZ-a ili predsjednik HDZ-a povratak Ivića Pašalića u stranku? Isti odgovor za Ivića Pašalića i 5 milijuna Hrvata. Svi koji žele ući u Hrvatsku demokratsku zajednicu moraju izraziti prvo svoju volju i drugo proći statut, odnosno tijela stranke, i kogod prođe to može biti član stranke. Je li vam on poželjan suradnik, Ivić Pašalić? Meni su poželjni mlađi ljudi, bolje obrazovani, sa većim iskustvom u svijetu, ali uvažavam i starije ljude, naravno. Gospodine Milinović. Statut sada jasno kaže da Ivić Pašalić ne može biti više član Hrvatske demokratske zajednice. Ivić Pašalić i Ivo Sanader su prošlost stranke i previše se tinte i medijske scene vrti oko njih. Ivić Pašalić ne može biti moj suradnik. Pa svi zajedno se moramo okrenuti u budućnosti, pa tako mislim da prije svega najveća hrvatska politička stranka HDZ također se moramo okrenuti u budućnost. Ne možemo tražiti rješenja za budućnost u prošlosti. Gospodine Prgomet. Slažem se potpuno. Želimo li demokratizirati i jačati stranku, novi ljudi u vodstvu sa novim načinom vođenja, a to svakako imena koja ste nabrali nisu. Ponovno jedan set da ili ne pitanja uz kratko obrazloženje. Gospodine Kujundžiću, može li predsjednik HDZ-a biti ne Hrvat i ne katolik? Može. Gospodine Milinoviću? Može. Milošević. Svatko koga odaberu članovi, odnosno izaslanici, može biti predsjednik HDZ-a. Gospodine Prgomet. Može. Gospodine Kujundžiću, imam ja dodatak, ovo može. Dajte. Može, ali teško. A budimo iskreni. Gospodine Kujundžiću, treba li šef HDZ-a biti i antifašist? Deklariran. Antifašizam zapravo podrazumijeva, samo ne ovaj hrvatski kvazi antifašizam. Antifašizam je nešto kao da pitate da li smije biti lopov, ubojica i tako dalje, odnosno obratno od toga. Ali antifašizam u Hrvatskoj je nažalost zlo uporabljen od komunista i kvazi komunista. Čak nisu ni komunisti, to su kvazi komunisti, to su ljudi koji na dnevnom valu uzimaju novce, uzimaju medijski prostor i štete hrvatskom narodu. Znači antifašist da, ali ne hrvatski. Nisam rekao ne hrvatski, nego ovih što dnevno bivaju proglašavani antifašistima. Gospodine Milinoviću. Ja se ispričavam što im ponoviti pitanje, jer malo smo komunicirali s publikom, smijali se, pa nisam dobro čuo. Treba li šef HDZ-a biti antifašist? Apsolutno. U temeljima Hrvatske demokratske zajednice je antifašizam i to je unio dr. Franjo Tuđman i apsolutno. Gospodine Miloševiću. Da, uz to ću dodati, mora biti antikomunist. Gospodine Prgomet. Mora biti protivnik svakog totalitarnog sustava, uključujući naravno i fašizam. Gospodine Kujundžiću, treba li u stranačke prostorije staviti neka obilježja i koja? Treba. Hrvatski grb, hrvatska zastava, zastava HDZ-a i slika Franje Tuđmana. To je to. To je to. Križ? Križ, mislim da se o križu može raspravljati, to bi ostavio članovima stranke, da li treba u prostorijama stranke biti križ. Gospodine Milinoviću. Najzaslužniji i zapravo utemeljitelj Hrvatske demokratske zajednice Franjo Tuđman, svaka slika pored Franje Tuđmana je omalovažavanje lika i djela Franje Tuđmana, ali razmišljati o modernom HDZ-u, možda bi trebalo maknuti sve slike i držati obilježja stranačka, ali pokloniti se gdje god to treba i u prilikama Franje Tuđmana. Gospodine Miloševiću. U sliku doktora Tuđmana mislim da ima samo mjesta za hrvatski grb i križ. Gospodine Prgomet. Slika predsjednika Tuđmana, hrvatski grb, hrvatska zastava, zastava Hrvatske demokratske zajednice i križ su obilježja koja moraju biti u svakom
svakom prostoru Hrvatske demokratske zajednice. Sanader i Kosor ne? Ne. Dobro. Ispričavam se ako može jedna rečenica. Može. Mislim da u jednoj stranačkoj prostoriji, naravno u središnici, treba se prisjetiti povijesti i onih koji su griješili. Znači vi bi u jednu dvoranu stavili i Sanadera i Jadranku Kosor? Da. Ali samo u jednu? Da. U središnici? Da. Dobro. Može li na čelu HDZ-a biti netko tko je rastavljen, gospodine Kujundžiću? A gledajte, mi smo kršćanska i narodna stranka i mislim da u ovome trenutku ne bismo trebali ići prema takvome puritanstvu. Dakle, poželjno je da je to katolik, poželjno je da je to oženjen čovjek sa urednim obiteljskim životom, međutim, liječnik. Purita... Ne, to nisam rekao, to nisam rekao. I da je tako lijep kao vi i pametan kao vi, a ovaj to bi isto bilo lijepo. Ja mislim da ćete i vi ući u HDZ kad ja dođem. Čini mi se da smo nas dvoje već blizu negdje, fluida curi. Gospodine Milinović. Apsolutno to nije razlog da i osoba koja je u nekakvim životnim prilikama imala i ta negativna iskustva i nekakve rastave braka, mislim da to na apsolutno. Gospodine Miloševiću? Da, uz napomenu, a to je bitno je eventualno i nakon rastave kako se taj ili ta ponašao prema svojoj obitelji i ponaša se i dalje i kakve ima odnose prema onima koji su možda bivši. Gospodine Prgomet. Slažem se s kolegom Miloševićem. Dakle, doista se od predsjednika stranke očekuje obiteljski život, onakav kakav priliči svjetonazoru na kojem počiva Hrvatska demokratska zajednica. Prema tome, može se, predvidive su i ovakve životne situacije i to nije razlog da netko zbog toga ne može biti predsjednik Hrvatske demokratske može, zajednice. Može, ali teško. Idemo dalje s pitanjima. Pitanja za vas su... kao što su to pozvali naše kolege iz Večernjeg lista, medija servisa koji su pripremili ovaj razgovor i zajednice unutar HDZ-a da vam mogu postavljati pitanja. Odazvala se zajednica žena Katarina Zrinski pa vam ona postavlja ovo sljedeće pitanje. Koliko u timu imate najbližih suradnica i koje one poslove obavljaju? Prvo ga pitate. Hvala vam lijepa. Ja zapravo imam vrlo blisku suradnju sa brojnim ženama koje mi pomažu, naravno i muškarcima, jer zapravo ući ovakav projekt sam ili sa malo ljudi je nemoguće. Ja već sada pripremam i gospodarske, i političke, i međunarodne i druge projekte koje naravno moram imati ovaj veliki broj ljudi i u tome smislu mislim da negdje kad bi u postocima gledao među mojim suradnicima, sad koji se broje na stotine, je preko 40% žena. A trenutno moj uski stožer, odnosno dnevni stožer, čine dvije mlade djevojke koje su završile fakultet. Koliko mlade? 23, 4, 5 godina, ne znam točno. Gospodine Milinoviću, isto pitanje. Koliko imate vi suradnica najbližih i koje one poslove obavljaju? Na čelu mog stožera je osoba bez koje ja ne mogu i ona je žena. A joj kažem, ja sam na neki način provjerljiva roba, pa evo zamjenica gradonačelnika Gospića je žena, Otočica, predsjednica gradskog vijeća, Novalj je zamjenica gradonačelnika. Četiri žene su na čelu javnih institucija u gradu Gospiću, na čelu Doma zdravlja, Opće bolnice Gospić, Doma kulture i škole. Evo to je moj... Želite reći da ste to vi kadrovirali? Pa neću reći da sam kadrovirao, nego ću reći ovaj da na neki način ne trebam ni dijeliti osobe na muške i ženske, nego na sposobne i nesposobne i na taj način... Imate li osobu koja vam vodi, rekao, koja vam vodi ured? Da, pa rekao sam. Kojeg je ono spola? Ženskog. Možete li zamisliti tajnika ureda koji je muškog spola, biste li ga prihvatili? Mogu, apsolutno. Gospodine Miloševiću, isto pitanje za vas. Najbliže timu je točno pola žena, pola muškaraca, a ključna osoba evo sjedi ovdje u publici, gospođa Maras. Znači žena bliska suradnica. Najbliža. Gospodine Prgomet. Ja svoje suradnike ne izabirem po spolu, nego po sposobnostima. Dakle, mislim da bi bilo najštetnije za ženu izabrati je kao suradnika zato što je žena da bi popunili određenu kvotu, a znam raditi u ekipi koje su feminizirane, pa dolazim iz bolnice gdje je najveći broj žena, prema tome žene sigurno zauzimaju svoje mjesto, ali isključivo naglašavam po svojim sposobnostima, vrijednostima, tako su i dio mog tima koji se priprema za ove
unutarstranačke izbore. Evo, još, da, oprostite, dajte mi jedan primjer, evo, novinari u Hrvatskoj. Gradski odbor Karlobaga, to je dakle jedna općina u Ličko-senjskoj županiji, ajde da ja tamo ipak na neki način držim glavnu riječ. Većina u gradskom odboru Karlobaga su žene. Dajte mi jedan primjer takav u Hrvatskoj. Gospodine Kujundžiću, još jedno pitanje iz zajednice žena Katarina Zrinski. Pazite, provjerit ćemo ovo pitanje, provjerit će sama zajednica žena. Obavljate li i koje kućanske poslove? A nažalost se ne mogu pohvaliti jer mene de facto nema po cijeli dan. Tu i tamo usisam stan, to je jedino što znam i znam jaja na oko spremiti, drugo ne znam ništa. To je sve. To je sve. Milinoviću. Ja sam skuhat hrenovke. Naravno, uskočim ženi kada je to moguće. Moje obveze stavljaju ipak u prvi plan moju suprugu. Reću jednu anegdotu iz svog života. Kao potpredsjednik vlade nije mi bila opeglana košulja. Ja sam uspio opeglati samo prednju stranu košulje i onda sam došao u ured, skinuo kaput, a onda moja šefica kabineta rekla, joj ministre, obuste kaput nazad, sako nazad, jer košulja vam je zgužvana na leđima. Dakle, nisam bičan tim poslom, ali sam spreman i podijeliti sa ženom. Gospodin Milošević, isto pitanje. Ona bolje pegla cijelu košulju, ja samo prednju stranu. Proteklih mjeseci sam, nažalost, malo sa svojom obitelji, međutim, moram se pohvaliti jednom činjenicom, a to je i dok sam bio potpredsjednik vlade, osobno sam vozio svako i vozim i danas. Kad nisam na putu, kad sam u Zagrebu, svako jutro vozim ja bez vozača djecu u školu, odem do dućana, da ne reklamiram nijednu cijenu firmu, kad god uhvatim vremena, znam vikendom prije svega ako sam kući, onda naveče znam ispeći palačinke svoje djeci, to bacati palačinke u zrak. To je kućanske nekako poslove, pranje, kuhanje, peglanje. Pa da, ja sam dugo godina živio sam, dakle kao relativno mlad za hrvatske prilike sam odselio od roditelja i znam obavljati sve te poslove. A sada? Pa sada ih jednostavno ne stižem obavljati. Ja vrlo dobro perem suđe. Pritisnem na perilicu onaj dugmić za počne radi. Isto pitanje, Prgomet, obavljate li kućanske poslove i koje, pomažete li supruzi u čemu? Pa mislim da nije sramota pomoći vlastitoj supruzi. A drugo, mi smo svi ovdje prolazili studentske dane i pošteno govoreći siguran sam da vam nije nitko dolazio peglati, prati, uređivati sobe i to je istina. Ne znam kuhati, doista ne znam ništa kuhati, ali mi nije teško pomoći bilo koji posao u kući. I evo još jedan set pitanja, 30 sekundi, postavljamo pitanje mi, a pitanje glasi, koristite li društvene mreže, gospodine Kujundžić, jeste li negdje na nekim od društvenih mreža, komunicirate li sa javnošću putem društvenih mreža i koje strane jezike govorite? Naravno da koristim, današnje vrijeme ne koristiti društvene mreže bi bio jedan hendikep, odnosno bez toga se ne može. A jezike govorim, ruski sam učio osnove škole i gimnaziji, to je slavenski jezik pa ga je relativno lako i znati i naučio sam se do jedne pristojne razine govoriti engleski, ostalom i radio sam u Americi pa sam morao znati. Samo da razjasnimo, na kojim ste društvenim mrežama? Mogao bih sada puno nabrajati, tako da i ne smije reklamirati firme, već me Milošević kao... Recite nam jednu. Ne, neću reći ni jednu, zato što bi onda reklamirao firme i onda bi me druge napale da sam reklamirao ovdje. Znači, reklama se pazi. Kako društvene mreže služe za komunikaciju, ne za skrivanje? Evo, ali samo ako kažem, onda ću izletjeti pa ću dati prednost nekima. Jeste li na Facebooku ili Twitteru? Na Facebooku jesam. Koliko imate prijatelja? A ne, a u tome smislu ne, ja samo sam sada stavio na web stranicu, a inače ja osobno ne, nisam ja osobno da sam ja to prije, ne to nisam. Samo sam sada, otkad sam ušao u ovu kandidaturu, onda sam inače ranije nisam, nema ja vremena u tome smislu. Pa znači nemate vremena? Ne. Gospodine Milinović, isto pitanje. Naravno, društvene mreže su vrlo bitne, svi, mislim da ovdje imamo svoj web, fejsamo, lajkamo, i evo, to je ono što obilježava naš rad. Kada imamo mogućnosti za to? Jeste li osobno na Facebooku? Koliko imate prijatelja? Koliko mi vrijeme dozvoli, jesam, ali to je najčešće poslije pola noće. Evo, noće sam bio do 2 sata budan, pripremao se za neke dnevne obveze, pa naravno i za ovo sučeljavanje, pa najčešće poslije pola noći. Broj prijatelja i što ste lajkali posljednji put? Pa
Pa na nekoliko stvari koje mi se sviđaju, lajkao sam evo na te stvari koje mi se sviđaju, pa sam se... Na Ivanovu web stranicu. Ne, nisam. I broj prijatelja. Pokušao sam otvoriti. Znate li koliki vam je broj prijatelja na Facebooku? Jesi mi poslao request? Ne, pokušao sam ući u tvoju stranicu, ali nisam uspio. Na protu kandidati ne mogu ući. Koliko? Evo vidite kako on fejsa i kako on uredio svoj web. Koliko imate prijatelja na Facebooku? Evo, ne znam iskreno. Svaki dan se više. Dobro, još jedno pitanje. Mr. Milinović, you've taken up English lessons. How is it going? How? Going. How with your going? English? Is yeah, it improving? I speak English. I know. I know speak English. I tell you everything about my candidation for president Croatia Democratic Union. Dakle, moram to objasniti. Ja sam u Gospiću, ja sam živio i odrastao u Gospiću. Jedan razred je učio ruski, drugi engleski. Mene je zapao ruski. Ali to je, ja sam sebi dao evo i za zadatak naučiti dobro engleski. Znam se sporazumijevati, evo, kao što ste vidjeli. Gospodin Milošević, isto pitanje. Na kojim ste društvenim mrežama, koje jezike govorite? Pa najviše na Fejsu. Nešto i na Twitteru, govorim odlično engleski, mogli bismo cijeli današnji zapravo ovo sučeljavanje odraditi na engleski, njemački nešto lošije s obzirom da zadnjih 10-15 godina i sa Njemcima govorim engleski, učio sam pomalo ruski, to je to. Svi smo znači ruski. Koliko imate prijatelja na Facebooku? Nešto preko 700, nismo agresivni u skupljanju prijatelja, nekako nam je bitno da postoji nekakva poveznica i neki smisao u tom. Isto pitanje, gospodine Prgomet. Nisam učio ruski. Nisam ni ja, službeno. Dakle, učio se njemački, govorim engleski, a naravno da je teško zamisliti modernog političara koji se ne koristi društvenim mrežama, mnogo češće na Facebooku nego na Twitteru, 514 jutros provjerio prijatelja. Što ste posljednje lajkali? Web stranicu od kolege Miloševića. I za kraj još jedna serija, da ili ne. Gospodine Kujundžiću, jeste li pušili marihuanu? Ja nisam nikada pušio ni cigarete, a kamoli marihuanu. Gospodine Milinoviću. Odgovor je sličan. Dakle, jesam, ja sam kao klinac, evo, sa 7 godina uzeo kutiju cigareta, sakrio se iza drva i svu kutiju za sat vremena popušio, kao klinac od 7-8 godina. Onda sam ušao u sport i cigarete su nešto što mi nije blisko, tako isto i marihuana. Da, nisam nikad pušio niti marihuanu, niti cigarete, moram priznat koji put znam, ali sad to rijetko zadnjih mjeseci znam popušiti cigaru. Gospodine Prgomet. Nisam pušio niti cigarete, ni marihuanu, ponekad popijem čašu vina, evo, kod ovih poroka. Kako to veze ima? Nije to porok. gospodine Kujundžiću, treba li u Hrvatskoj pobačaj biti legaliziran? U medicinskom smislu, apsolutno, naravno, da. A drugo što moramo učiniti sve da ne bude pobačaja, zapravo trebamo educirati pučanstvo, odnosno mlade ljude o kontracepciji, o začeću, o planiranju obitelji, o zarazama, odnosno rizicima koje nose seksualni odnos u neprimjerenim okolnostima. Gospodine Milinoviću, dakle, jeste li vi za zabranu pobačaja ili smatrate da pobačaj treba biti legaliziran? Jasan život počinje sa začećem, ali svatko ima pravo na svoj izbor. Vi znate da sam ja i po struci ginekolog i da sam u svojoj prošlosti nekad i radio i pobačaje i 10 ili 15 godina više to ne radim. Ali svatko ima pravo na izbor, moj tu stav jasan. Život počinje začećem i moram se pohvaliti da sam nebrojeno, ajde sad da ne pretjerujem, ali desetke žena odgovorio od pobačaja i to smatram svojim velikim uspjehom. Gospodine Miloševiću, isto pitanje. Za nas katolike život traje od začeća do smrti, a ja, evo, nisam se nikad bavio medicinom, iako sam diplomirao, pa tu onda ne moram objašnjavati ništa. Ali govorimo sasvim zakonski, dakle, smatrate li da treba zakonom zabraniti pobačaj ili ostati? Jasno sam odgovorio, dakle, od začeća do smrti traje život. Dakle, vi biste zabranili pobačaj? Pa ponavljam, od začeća do smrti traje život. Gospodine Prgomet, isto pitanje. Dakle, i kao liječnik i kao čovjek i kao katolik protivim se pobačaju, ali administrativna zabrana pobačaja bi ne samo onemogućila izbor, pravo na izbor žene, nego i dovela
u pitanje problem ilegalnih pobačaja sa katastrofalnim posljedicama i po one, prije svega po one na kojima se vrši, dakle na ženi. S druge strane, to je, nažalost, jedan izazov koji je pred našim društvom i koji mora tražiti na drugačiji način odgovor kako spriječiti pobačaje, ali ne nikako administrativnom zabranom. Treba li dopustiti eutanaziju, gospodine Kunčić? Eutanaziju niko nema pravo zaustavljati život. Iako mi koji gledamo patnje ljudi koji su s teškim bolestima, uistinu nekada smo u dilemi koliko ima smisla kad i mi produžavamo medicinski život, produžavamo patnju. Tako da bi se to mogla puno šira rasprava. Znači, eutanazija ne, ali dostojanstveno umiranje da. Gospodine Milinoviću. Ponekad u medicini 2 i 2 nisu 4, ponekad je to 5. Reći vam jedan slučaj iz svog života. Moja teta prije 20 godina operirala karcinom želuca i prognozirano joj je 6 mjeseci života, živjela je idućih 20 godina. Apsolutno ne eutanaziju. Gospodine Miloševiću. Da, već sam rekao, sobstveno se nisam nikad bavio medicinom, pa mi je tu jednostavnije, ali mogu samo ponoviti, dakle, život traje od začeća do smrti. Dakle, da, ne eutanazije. Gospodine Prgomet. Protivnik sam eutanazije. Gospodine Kunđiću, biste li objavili ili zalažete li se za objavljivanje registra branitelja? Ne treba objaviti registar branitelja, poglavito poučeni svim negativnim iskustvima što se događa hrvatskim braniteljima, ali sam zato da se pročisti tko ima objektivno pravo na status branitelja, a ko ne. A pri tome ne bi zlorabio sa javnim objavljivanjem, na kraju konca to i nije javna stvar. Nisu ti ljudi išli radi nekakvih javnih pobuda u rat i stavljali svoju glavu sa vjerojatnošću da se neće vratiti. Dakle, u tome pitanju, kao i brojnim drugima, treba pristupiti slojevito, pošteno. Gospodine Milinović, isto pitanje, biste li objavili registar branitelja? Ovako, na svoj ratni put sam ponosan i svoj ratni put bi objavio. No, međutim, pošto je nešto što se zove i nacionalni interes. Dakle, ja bi na neki način, ako tako mogu reći, slojevito ili parcijalno objavio registar hrvatskih branitelja i sve ono što spada u domenu nacionalne sigurnosti ne bi, a sve drugo bi. Gospodin Milošević. Ne bih. Mislim da braniteljima pripadaju svaka čast i ponos, utemeljili su hrvatsku državu i obranili od agresije. Gospodine Prgomet. Kad govorimo o svom ratnom putu, on je vrlo jasan. Ja sam bio od ljeta 1991. na fronti, dakle ne u sanitetu, nego na fronti kao liječnik do duše. I nemam ništa protiv da se svaki detalj, a već je i objavljen, objavi javno. Načelno, nemam ništa protiv da se registar, ali sa podacima koji isključuju ratne putove mojih suboraca objave. I mislim da su svi hrvatski branitelji složiti sa takvim načinom objave registra. Gospodine Kunčiću, treba li Sabor biti pokrovitelj komemoracije u Blajburgu? Naravno. Uistinu sam neugodno zatečen da postoji sada pokušaj, jer zapravo ovo što sada rade određeni ljudi iz vladajuće koalicije je nešto što je nedopustivo, što je najmanju ruku nemoralno, a da ne kažem i grublje riječi. Dakle, ne mogu vjerovati da ne znaju raditi na pomirbi, da ne znaju vidjeti žrtvu, da ne znaju odati dostojanstvo mrtvim ljudima, neovisno s koje su oni strane bili, a poglavito da ne znaju odati dostojanstvo brojnim koji su nevini poubijani. To je nešto za mene strašno što pokušavaju napraviti, vjerujem da neće napraviti. A ako i naprave, kad ja dođem na čelo HDZ-a, vratit ćemo i bit će obilježene sve žrtve koje su počinili komunisti i fašisti. Gospodine Kunčiću, sporna je ikonografija koja se tamo pojavlja. Ikonografija je jedan folklor, nerijetko i podmetnuti folklor. Tako da bi se o tome dalo raspravljati, a o folkloru ja mislim da ne treba osim o smijeh govoriti. A malo isto za analizu, ko podmeće taj folklor. Gospodine Kunčiću, je li za vas nošenje ustaške uniforme i znakova kazneno djelo? Ja mislim da to ne treba biti kazneno djelo, ali je glupost nositi ustašku odoru. Mislim da je to glupost, ali ne treba te nesretnike koji obuku sada odoru, ne treba stavljati u zatvor, jer se vraćamo onda u prošlo vrijeme, ali mislim da nikome danas ne treba nositi. Mislim da je to smiješno, osim kad se snima film ili nešto tako. Znate li da prema sadašnjem zakonu to jest kazneno djelo? Ostavimo to pravnicima neka rasprave, ali držim da to ne bi trebalo biti, kad bi mogao zakon, zapravo kad bi trebalo staviti koje kakve gluposti nazvati kaznenim djelom, onda bi, mislim da bi veliku lepezu napravili.
Gospodine Milinoviću. Sve masovne grobnice, bez obzira kako one nastale, u kom vremenu nastale, treba obilježiti. Mislim da državne institucije moraju voditi brigu o tome i neke od državnih institucija moraju, po meni, biti pokrovitelji, ali svih masovnih grobnica u Hrvatskoj, bez obzira gdje, na koji način i u kojem vremenu one nastale, nevine žrtve treba obilježiti i klanjati im se sa poštovanjem. Isto pitanje, je li za vas nošenje ustaških znakovlja kazneno djelo? Ja ću vam reći, apsolutno ne podržavam to. Ja ću vam reći jedan primjer, kao potpredsjednik Sabora, kad sam bio na Bleiburgu, prišao sam jednoj djevojci od, mislim da je imala 14-15 godina, nosila je ustašku kapu i Antu Pavelića. Ja sam rekao, ti znaš da je Ante Pavelić najveće zlo hrvatskog naroda, što se desilo hrvatskom narodu, da je izdao svoju domovinu, da je prodao svoju domovinu. Ona me je začuđeno gledala. Znate što je nakon toga napravila? Skinula kapu. Ja mislim da na takav način trebamo razgovarati sa hrvatskom mladišem. Gospodin Milošević. Apsolutno, da, smatram da Sabor treba biti pokrovitelj, s obzirom da Bleiburg označava sljedeću, dakle, ponovno Golgotu, početak Golgote hrvatskog naroda u bivšoj Jugoslaviji, dakle, samo novi, jedan totalitarni režim, nacizam, fašizam zamijenjen sa komunizmom. Isto pitanje za vas, je li nošenje ustaških obilježja kazneno djelo? Neprihvatljivo je. Kazneno djelo, da ili ne? Pa gledajte, u svakom slučaju je neprihvatljivo. Moram tu reći da, dakle, kada mladi ljudi, jednostavno treba na neki način objasniti, očito je da nismo jasno komunicirali i treba komunicirati prije svega prema mladim ljudima, okrenuti se budućnosti prije svega, ali komunicirati, dakle, da je hrvatski narod jednako patio i u bivšoj Jugoslaviji, kao što je to bilo za vrijeme nacizma. Gospodine Milinović, replika. Govorimo ovdje o ustaškim obilježjima, ali otvorimo i šire temu, ne znam, komunističkih obilježja ili četničkih obilježja. Ja mislim da je to kazneno djelo, veličanje bilo kakvog totalitarnog sistema mora biti u domeni i pravosuđa, ali naravno prije svega edukacija, o kojoj sam rekao nekoliko riječi prije. Gospodine Prgomet. Svaka nevina žrtva je nevina žrtva i ona zaslužuje pijetet, zaslužuje svaku pozornost, pogotovo kad se radi, nažalost, a Hrvatska je puna takvih slučajeva, o masovnim žrtvama totalitarnih sustava koji su bili na našim prostorima, a jedno od takvih je i Bleiburg. Prema tome, državne institucije, uključujući Sabor, trebaju biti pokrovitelj takvih obilježavanja. I evo, stigli smo do samog kraja i sad nešto za što se nadam da će biti zanimljivo i za nas i za našu publiku. Gospodine Kujundžiću, krećemo s vama. Imate priliku jednom od vaših protukandidata postaviti pitanje. Izaberite protukandidata i postavite pitanje. Ja bih njima svima htio postaviti po pitanja. Prvo bi vama htio postaviti pitanje. Ja nisam kandidat, pa meni... Pa čekajte. Vašim kolegama... Špekulira se sa još jednim kandidatom. Pazite, da vi niste taj. Ja postavljam svima pitanje, sada svoj trojici isto pitanje, odnosno molim ih, da učine tamo gdje dolaze, da poruka ide i prema gospođi aktualnoj predsjednici i još gospodinu Karamarku, da u buduće, molim vas, evo to vas pitam, zazivam, poslao sam vam pismo, jednom je Prgomet odgovorio, zašto ne bismo ovako išli pred članstvo, predstavljati se, ne glumatati, nek nas vide, neka nas pitaju, kao što su nas danas uljuđeno lijepo pitali, olakšajmo im život. I onako nismo htjeli demokratizirati stranku, demokratizirajmo bar izbore. Znači, svu trojicu pitam vas, da li prihvaćate moj poziv da idemo na velike tribine među članove stranke i pojednostavnimo proceduru? Znači, hoćemo jednom pitanje? Sad ne odgovorite gospodinu Kujundžiću. Ako, rekli ste jednom od kandidata. Svu trojicu vas. Dakle, ja nisam... Onda ako moram jednom, onda tebe, evo tebe pitam. Evo, zato sam ja naveo da mene pitaš. Dakle, ja prije svega nisam dobio vaše, ali ovdje smo na javnom sučeljavanju, pa je onda red da se i persiram. Dakle, ja nisam dobio vaše pitanje, a i ovo što vi sebe ultimativno postavljate kao taj koji će biti nositelj demokratskih procesa u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, ja ne prihvaćam. Ja sam rekao i poručio preko hrvatske javnosti svim kandidatima, premda moram reći, sam na nacionalnom vijeću bio i digao ruku da se
prostorije Hrvatske demokratske zajednice ne koriste do 5.5. Ali kada sam išao u javnost, kada sam čuo što misle o tome članovi, ja sam rekao prostorije Hrvatske demokratske zajednice u Ličko-senjskoj županiji su otvorene svim kandidatima. Dragi prijatelji, kad dođete u Ličko-senjsku županiju, ja ću vam biti domaćin i prostorije moje bit će otvorene. I sad će nas onda i stranke, će nas predsjednici neće, izbrisati. Neće. A naravno, podržavam inicijativu, nažalost to nije naišlo na razumijenje na nacionalnom vijeću, inicijativu da svi zajedno idemo u kampanju i da se predstavljamo evo, na ovakav način članovima Hrvatske demokratske zajednice. Gospodine Prgomet, želite li kratko odgovoriti na ovo pitanje? Da, ja nažalost nisam član nacionalnog vijeća pa se nisam mogao suprotstaviti tome zato što mislim da je to potpuno pogrešno od stranačkih prostorija, da se ne može koristiti pa do toga da se mi kao kandidati ne predstavljamo zajedno, odnosno sučeljavamo pred članstvom. Zato sam zahvalan i vama da ste organizirali ovo sučeljavanje. Mislim da je to odlično i mislim da je to na neki način jednako dobro da i naši članovi, ali i šira javnost ima prilike sve nas čuti. A pitanje mogu postaviti ili kasnije? Dođete na red. Gospodine Prgomet, vaš odgovor, gospodine Kujundžiću. Ja sam inicirao poziv jedan na sučeljavanje prije 3 tjedna, a nakon toga i kolega Kujundžić je to ponovio. Ja ću se uvijek rado odazvati na sučeljavanje, nemam što kriti, na mene uvijek možete računati na bilo koji oblik sučeljavanja. Osobno bi bio najsretniji da se to događa u prostorijama naše stranke. Evo dakle, gospodine Milinoviću, isto pitanje, jedno pitanje jednom od kandidata. Pa mi smo prekršili to. Ja nemam pitanje za nijednog kandidata, osim apela održimo jedinstvo stranke, to nam je primarni interes svima. Neki bi htjeli da se raslojimo, da se posvađamo, ali učinimo taj zajednički korak i očuvajmo jedinstvo stranke. Nemam pitanja. Gospodine Miloševiću, imate li vi pitanje za svoje protokandidate? Ja imam pitanje za kolegu Milinovića, a to je zašto se nije oštro suprotstavio, zašto je glasovao zapravo na tom sastanku da se ne može koristiti stranačke prostorije, a nakon toga nas zove u Ličko-senjsku županiju. Ljudski je griješiti. Ja sam kršćan, nadam se kao i ti. Ljudski je grešti, ja sam rekao da sam na nacionalnom vijeću, jer nisam smatrao da će to izazvati takav feedback javnosti i na neki način ponovno smo stavili s tom odlukom, lošom odlukom, Hrvatsku demokratsku zajednicu, fokus hrvatske javnosti i medija kao jedna od loših odluka i zbog toga se mediji bavili. Kada sam krenuo u kampanju, nije bilo člana Hrvatske demokratske zajednice koji je rekao da je to loša odluka. Ja sam onda predložio na predsjedništvu da preinačimo tu odluku i rekao sam, počnemo slušati članstvo, a ne da ono sluša nas. Ja sam priznao svoju grešku vrlo pokorno i zato sam otvorio vrata svoje stranke svim koji dođu u Ličko-senjsku županiju. Gospodine Prgomet, imate li vi naše pitanje stranke, za svoje stranke protukandidate? Pa drago mi je da ću u njegovu stranku moći doći. Samo jedan komentar. Na toj sjednici nacionalnog vijeća vi ste bili protiv odluke da se omogući prostor, da se stranački prostori otvore nama kandidatima i bili ste protiv odluke o sučeljavanju tim istim prostorima. Ja sam bio za tu odluku, dakle nije mi trebalo mišljenje terena, razmišljao sam vlastitom glavom jer sam procijenio da će te odluke donijeti veliku političku štetu Hrvatskoj demokratskoj zajednici i nažalost to je tako i ispalo. Najmanji je problem gdje ću imati sastanke sa svojim suradnicima. Čekaj, nismo tebe razumjeli, jesi ti bio za ili protiv, jesi ti suprotno od Ade glasovao? Suprotno, da. Ma nemoj ne reći. Zar se neko usudio tamo glasovati suprotno? Evo, ovime smo... Milan se suprotstavio kada je gospođa Kosor predložila Hrvatsko vijeće Hrvatske radio televizije, pa se oštro suprotstavio gospođu Kosor da ne želi biti. Predsjednik. Evo, ali ovo uistinu nema poveznicu, ovo vijeće nema poveznicu sa strankom. Dobro, evo, stigli smo do kraja prvog sučeljavanja kandidata za predsjednika HDZ-a s novom temom, predsjednik HDZ-a budući premijer. Kandidate ćemo ponovno sučeliti u travnju. Do tada lijep pozdrav. Bila je ovo Mila, bili su ovo kandidati HDZ-a u prvom sučeljavanju koje je organizirao Večernji list, Medija servis i Televizija 24 sata. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala vam.